je ove godine veliča čast pripada vas, pristupno sa zadovoljstvom. Pozdravim, evo, kao i od voditelja smo čuli da imamo ovdje predstavnike i politike, i gospodarstva, i crkve, i svi se vi na neki način dio jedne nogometne priče, jer bez ove cijele ovog sastava ljudi i vas koji volite nogomet ne bi to moglo funkcionirati. Mi iz institucija naravno imamo svoju zadaću, gotovo da podupiremo razvoj sporta u našim sredinama, svak na svoj način onoliko koliko može. I tu smo donekle uspjeli stvoriti zajedno sa svima vama i s ovim da vidite da danas se i na našim prostorima igra nogomet, a nemo pravam barem u ovoj ovdje našoj regiji. Da bi to sve funkcioniralo, to svakako najvažnija karika u tijelu po naravnosti i naši sportovi, naši sportovi, i jer nas je njihove potpore ne bi njegovi to mogući, da to veliko posao vrlo na našim sportovi, na našim sportovima, da nas je neki zadovoljeni, da je gledaj nastave, da podupiju naše klubove i čuli smo ovdje imamo predstavnike iz ostalih naših ovdje susjednih općina, a s tim i istu muku mučimo o financiranje klubova. Nije to jednostavno, ali ovo kad se nekako uvežemo dobro i ipak se uspije da se izgura i godina po godina. Zato zamoljavam i dalje sve vas, pogotovo vas gospodarstvenike, da nađete prostora i da poduprete naše klubove, da bi evo i naša djeca na ovim prostorima bili u tom nekom fizičkom smislu ravnopravni sa ostalima, da mogu svoje talente dokazati i potvrditi. A imamo mi toga dosta i ljudi i domaka iz Hercegovine koji se potvrdili na svim, u mnogim sportovima, a tako i u nogometu. Evo mi u svakom vrijeme smo postigli neku razinu i pokušavamo se održati i naše ambicije su uvijek da se držimo u gornjem dijelu i da se pokušamo uvijek voditi se što za veći plasman, a svakako Europa je uvijek uspjeh, a ne bi naravno bježali ako se stvore uvjeti i da se osvoji i to mjesto, ali da smo uvjeti je velika i naravno nije to. Ono mi se mogli postaviti, svoja utakmica je priča na sebe i svoja utakmica treba ući da se pobjede tako i u konačnom na kraju treba uvijek odreći za ovom predstavom. Do sad smo uspjevali i naravno se da ćemo održati ovu razinu i rezultata i organizacije kluba i općenito sporta u širokom obimu. Evo ja bi još jednom, da ne bi duljili, zahvalio se ovdje svima vama, svima predstavnicima institucija na svim razinama, svojim kolegama, načelnicima, sa svojim ekipama i pomoćnicima što su došli večeras. I vama posebno gospodarstvenicima uvijek hvala i još jednom kada želim da surađujemo i da podupremo naš nogometni klub Široki Bijeg. Evo ja moram ovdje i uistinu zahvalit se našem prijatelju i Dragu Maviću koji je u okviru mogućnosti svojih i naših naravno surađujemo i podupiremo na neki način i naš nogometni klub Široki Bijeg. I prijatelj Dragu žive i živjeli svi i hvala vam.